Dragi vjernici, draga braća i sestre, danas je blagdan krštenja Gospodinova. Kroz ovaj događaj prisjećamo se i našeg krštenja. U trenutku krštenja Gospodinova začuo se glas Božji: Ti si sin moj ljubljeni, u tebi mi sva milina. To je uz ljudsku narav bila potvrda Isusove božanske naravi i početak njegovog javnog života i djelovanja. Na dan krštenja i mi smo započeli put svjedočenja vjere u trojedinog Boga. Namerno smo rođeni snagom Duha Svetoga i postali smo Božja milina, novi ljudi, nova stvorenja. Ivan Krstitelj postavljen je kao prorok da pozove narod na obraćenje. Njegova riječ o pripremi puta zapravo aludiraju na pripremu čovjekovog srca za Boga. Da li smo mi danas pripremljenog srca za prihvaćanje Boga i bližnjega? Svakodnevni ispit savjesti prema Isusovim zapovjedima ljubavi u tome nam pomaže: ljubi Gospodina Boga svoga svim srcem svojim, svom dušom svojom i svim umom svojom, te ljubi bližnjega svoga kao samoga sebe. Ljudi oko nas prepoznaju nas po našim djelima, a i Gospodin će nas suditi po našim djelima. U tekstu proroka Izaije čitamo: Svi vi koji ste žedni, dođite na vodu, ako i nemate novca, dođite. Mi krštenici znamo gdje ćemo pronaći snagu: u Bogu. On je izvor našega života. Preklonite uho i k meni dođite, poslušajte i duša će vam živjeti. Sklopit ću s vama savez vječan, savez milosti. Upravo po krštenju sklopili smo savez s Bogom. Svojim bićem ucijepljeni smo u Isusa Krista, u njegov život, smrt i uskrsnuće. Svijet danas proživljava veliku krizu identiteta. Bog mu postaje dalek i ne računa njegovu pomoć. Odbacujući Boga i duhovne vrednote, gubi teren pod nogama. Ispražnjen čovjek teško se može nositi sa krizama života. Ipak postoje ljudi u kojima na vidljiv način gori svjetlo Isusa Krista i svjetlo njegove ljubavi. To je osobito vidljivo kroz situaciju potresa koji se posljednjih dana dogodio u Hrvatskoj. Ta katastrofa snažno je potresla život pojedinaca, obitelji i djece, ali i potaknu druge na budnost i spremnost za pomoć. Pomagali su i pomažu vjernici i nevjernici, Hrvati u domovini izvan nje, te braća i sestre drugih narodnosti i konfesija. Tako i naša zajednica, ne znam po koji puta, pokazuje svoju zrelost i snagu. Pokrenuta humanitarna akcija za stradale od potresa u Petrinji, Sisku i Glini traje do 31. siječnja ove godine. Hvala svima. Svaka gesta ljubavi znak je da smo na liniji Isusa Krista. Uz potres moram progovoriti i o bolesti korone. Svi smo se nadali ublaženim mjerama i konačno prestanku, a zapravo se mjere još više pojačavaju i zaoštravaju. Teško nam pada što zbog toga vrata crkve u Pforzheimu ostaju zatvorena do 31. siječnja, a onda ne znamo. Neka nas Gospodin milostivo pogleda. Dragi vjernici, budemo veliki u molitvi. Imate priliku doći na svetu misiju u naše druge zajednice. Ako ne, možete, molite se po svojoj kući. Neka oživi obiteljska crkva. Iako neće biti misija, naša zajednica u Pforzheimu i okolici moći će svoj prilog za spomenutu akciju donijeti u nedjelju 10. siječnja
od 15 do 17 sati u misijski centar u Pforzheimu. Završit ću riječima današnjeg psalmista. Evo, Bog je spasenje moje, uzdam se, ne bojim se više, jer je Gospodin snaga moja i pjesma, On je moje spasenje. I s radošću ćete crpsti vodu iz izvora spasenja. O svim daljnjim događajima vi ćete informirani putem naše internet stranice. Ona je zadnjih dana u izradi. Popribamo novo lice uz pomoć naših urednika, te vam je zbog toga bio ograničen pristup. Nadamo se da će sada biti mnogo preglednija i još više praćena. Primite iskreni pozdrav od svećenika i pastoralnih djelatnika.